Hrvatski vaterpolisti osvojili su naslov europskih prvaka pobjedom nad Mađarskom 19. Hrvatsko je to drugi europski naslov nakon trijumfa u Zagrebu 2010. dok je Mađarska ostala na 13 naslova prvaka. Imali smo 10 novih igrača. Nitko ozbiljan iz svijeta vaterpola nije nam davao šansu da možemo uzeti zlato, a mi smo tako suvereno osvojili jedan izuzetno težak turnir", kazao je izvršni direktor Saveza Perica Bukić. Frapantno zvuči podatak da je Hrvatska u ekipnim sportovima u zadnjih 15 godina osvojila pet zlatnih medalja na najvećim natjecanjima i svih pet osvojili su vatrpolisti. Spomenuto europsko prvenstvo održano je u Splitskoj spaladi u Mareni. Lijep je to i monumentalan objekt, ali nedovršen, čiji tvorci, politička elita, predvođena tada dr. Ivom Sanaderom, nisu puno razmišljali o njenoj komercijalnoj budućnosti. Naši sportaši proljevaju hektolitre znoja, ali država ih ne prati kvalitetnom infrastrukturom i novčanom potporom. Braća Sinković pokorila su svijet veslanja, a na Jarunu treniraju na stazi prepunoj lopoča. Istu sami čiste grabljama. Hrvatska pak teniska reprezentacija osvojila je Davis Cup 2018. godine, a prošle godine igrala je finale, dok nam talentirana djeca treniraju u Nacionalnom teniskom centru u paviljonu 36 Zagrebačkog velesajma, koji nema grijanja. Naši su nogometaši pak na svjetskom prvenstvu 2018. u Rusiji osvojili srebra. Dinamo već godinama uspješno participira u europskim natjecanjima. Ove godine u Ligi prvaka. Na Maksimir, derutni stadion, dolaze velikani poput Čelzija i Milana. Priče o novom nacionalnom stadionu naslušali smo se i previše. Sve ostaje samo na priči. Nabrajati možemo u nedogled. Hrvatski je sport prepun priča sportaša koje podsjećaju na epopeje o grčkim junacima. Uz nadljudske napore naši sportaši dolaze do čudesnih postignuća. Krajnje je vrijeme da država stane iza njih.